Beograd će za vikend biti prestonica narodnih igara i folklora. Treći put domaćin Evropske smotre srpskog folklora biće centar Sava. Ovo je inače najveća manifestacija Srba iz Dijaspore, a biće održana 24. put. Na smotri će učestvovati više od 50 kulturno-umetničkih društava iz Evropske dijaspore, kao i jedan kud iz Amerike. O svemu tome razgovaramo ovog jutra sa Aleksandrom Jeremićem, koji je ispred Saveza srpskog folklora Švajcarske, a tu su nam u gostima i naši folkloraši, odnosno folkloraši koji donose srpsku tradiciju iz Pariza. Evo, za koji trenutak ćete ih i vidjeti u kadru, pa ćemo i sa njima malo progovoriti na ovu temu. Dobro jutro svima, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Koga ćemo sve vidjeti ove godine na sceni Sava centra? Pa bit će uglavnom cijela Evropa. Iz svake države skoro Evrope, kako zapadne, tako i iz regiona, iz Hrvatske, Republike Srpske, Rumunije. Biće ukupno 62 društva koje će nastupati, 56 takmičarskog karaktera, dok će 6 nastupati revijalno na smotri. Dakle, imamo takmičarsku kategoriju, to negde i sugeriše da je potreban i sistem za bodovanje, odnosno utvrđivanje ko su najbolji i zbog čega. Je li to nezgodno kada dođe ovoliki broj folkloraša iz cele Evrope? Pa jeste, postoje tu propozicije koje naravno treba da se ispoštuju kako u predtakmičenju, tako i u samom takmičenju. Žiri je naravno tu, imamo petočlani žiri, imamo, kao što sam rekao, propozicije, pravila, znači pravo takmičenje u pravom smislu. A recite mi, šta to donose folkloraši koji dolaze iz različitih zemalja Evrope? Da li u načinu na koji oni izvode koreografije, u kostimima i uopšte pristupu u tom očuvanju naše tradicije postoje razlike? Pa pre svega lepota folklora je da imamo dosta regija koji pokriva ovaj folklorni program. Znači iz cele Srbije i iz celih regija gde žive Srbi. Imamo koreografije, izvorne koreografije, nošnje su takođe izvorne, mnoge nošnje su i originalne nošnje, znači nošnje koje su se koristile pre mnogo decenije ili stoljeća. Kako ih nabavljate? Pa uglavnom se nabavljaju na terenu, znači tu koreografi i umetnički rukovodioci društava idu po terenima, skupljaju te nošnje, kupuju nošnje i to su blaga koja vrede mnogo para, a pre svega vrede i u, da kažemo... Složena logistika, čini se, da se pripremite uopšte za kvalifikaciju za učešće na ovakvim smotrama, a onda treba i organizovati redovne probe, pratiti koreografije. Kažete da su izvorne, da nema varijacija i pretpostavljam da u folkloru ne bi trebalo ni da ih bude. Koreograf ima tu i tamo neku umetničku slobodu, ali postoje koreografije u skladu sa srpskom tradicijom i u skladu sa određenim krajevima ove zemlje, uopšte ovih prostora, koji se treba držati. E sada da pitam i naše folkloraše iz Pariza. Dobro jutro, dobrodošli. Koliko je teško ispratiti sve ono o čemu mi govorimo? Koliko puta se vi u toku nedelje sretnete i vežbate koreografiju, odnosno učite koreografiju u Parizu? 2 puta nedeljno, po 2,5 sata, ali sada, pošto je Evropska smotra, morali smo malo više da to pripremamo. A koliko dugo se već družite i deo ste? 6 godina. Je li toliko i postoji folklorno društvo? Da. I da li prepoznajete da interesovanje kako godine prolaze raste? I kako ne. Sve više mladih ljudi se pridružuje. Koliko vas ima sada? 100-ak. 100-ak sa tendencijom da bude više. Nadam se. Jeste li spremni za smotru? Naravno. Nadamo se da ćemo da dobijemo neko lepo mesto, pošto nam je prvo iskustvo na smotru. Prvo učešće. E, onda neka je sa srećom. Ako ništa drugo, malo početničke srećama. Mada verujem da ste veoma dobro uvežbani. Evo, čuli smo, dakle, oni izdvajaju vreme i po nekoliko puta nedeljno i pretpostavljam da to tako mora da bude da bi te koreografije izgledale onako kako treba. Šta mislite u skladu sa tim? Koliko je našem stanovništvu koje živi svuda po Evropu, svuda po svetu, da... Eto, zaključimo jer ćemo imati i neka društva iz Sjedinjenih država, koliko sam shvatila. Koliko mi je važno da čuvaju tradiciju na ovaj način? Pa veoma je važno. Ja pričam iz ličnog iskustva. Ja sam takođe folkloraš i igram još danas dan. Odvajanje vremena sa jedne strane jeste, nije baš skroz hobi, pošto je vreme, stvarno dosta vremena treba se uloži. Ja sam takođe i predsednik jednog društva u Švajcarskoj iz Lugana i mnogo vremena mora da odvojim i za organizaciju i za igranje, naravno. I eto, za Evropsku smotru takođe organizacija je počela skoro pre godinu dana. Smo trebali da počnemo sa organizacijom, Sava centar, pa sve ono što je oko organizacije. A uglavnom ljubav prema folkloru i prema igri mi je osjećamo možda, da ne kažem više nego ovde, nego tamo smo malo i odvojeni od matice, pa stranci smo, da kažemo, tamo, i kad se skupljamo sa našim ljudima dole po svetu, zapravo osjećamo taj naš srpski duh, tu našu ljubav prema tradiciji, folkloru, i to nas i drži. Kažu da čovjek je pravi kad zna za svoje vrednosti i odakle potiče, i to je ono što nas je, mislim, i drži tamo da budemo. Negujete svoje korene. Evo, čuli smo od naših folkloraša iz Pariza, oni imaju umetničko društvo, odnosno folklorno društvo, već 6 godina, ili možemo da kažemo i tek 6 godina. Postoje sigurno mnogi evropski gradovi kojima upravo takvo društvo nedostaje. Zbog čega je tako? Šta mislite? Nedostatak entuzijazma ili ipak velika komplikacija i složena logistika da se sve to organizuje? Pa sa jedne strane jeste i to. Sa druge strane treba uvek da se poradi ne samo sa decom, nego i sa roditeljima te dece. Da se i te roditelje malo usmere ka aktivnostima prema srpskim tradicionalnim aktivnostima. Pre svega jezik, znači da se neguje srpski jezik prvenstveno u kući, da deca znaju srpski jezik i ćirilicu, to je naravno. Znači, roditelji trebali bi da porade u tom smislu. Posle mi tu nastajemo kao folklorna društva i ansambli koji skupljaju tu decu i vode ih ka tom, sa jedne strane, folklornom putu, a sa druge strane, naravno, i dalje radi se sa njima. Ali osjećate na mladim ljudima da im je to važan deo identiteta i da u nekim godinama zapravo sami potraže način i prostor da dođu u dodir sa svojim poreklom? Pa jeste, uglavnom je danas dan socijalne mreže i sve to konektuju ljude sa tim da već od malih nogu, da kažemo, uspoznavaju sve što je srpsko, sve što je folklor. Znači, na YouTube-u i na Facebooku možete naći na milion snimaka folklornih, i deca to kad vide dok su mala zavole, i to je isto jedna vrsta marketinga za nas same u folkloru. Da li vam se dešava da dođe i omladina, deca koje ne govore srpski jezik, ali hoće da uče folklor? Naravno, imamo slučajeva gde su naša srpska deca koje ne govore srpska, imamo slučajeva, naravno, gde deca nisu Srbi, nisu našeg porekla, a dolaze zainteresovani ili da gledaju ili čak i da igraju. U nekim kudovima imamo i decu koje nisu uopšte Srbi i igraju na smotrama i nastupaju kao da su Srbi. Eto, da mi još jednom ponovimo kakav je program na ovogodišnje smotri i da pozovemo sve one koji žele da vide dobar folklor da dođu. Da, krećemo, znači, subota. Subota i nedelja je smotra u Sava centru. Festivalski i takmičarski. Da, naravno, imamo, pardon, izvinite, imamo, da, takmičarsko krećemo, otvoraće KUD sa Kosova i Metohije, pa ćemo imati 2 revijalna nastupa i zatim počeće polako takmičarsko, koje će trajati celu subotu i celu nedelju do negde 8 sati uveče. U 11 će biti proglašenje, nedelja veče, i polako društvo će da se... I onda žurka. Žurka posle smotre. I naravno, pozvao bi sve ljude koji su u Beogradu, a i šire, da nam se pridruže, jer kao folkloraš, a to mogu potvrditi i svi folkloraši na svetu, lepo je kad te publika bodri i kad te bodre aplauzima, to je nešto najlepše. I lepo je da se malo osjeti taj duh zajedništva po koji su, verujem, svi ti ljudi iz celog sveta i došli. Upravo im taj osjećaj i treba. Najlepše vam hvala, našim gostima iz Pariza, što ste bili u jutarnjem programu, i želim vam svu sreću na ovoj smotri. Pa eto, ako Bog da, se vidimo i sledeće godine. Ako Bog da, hvala. Sve najbolje. Vi ste gledali jutarnji program.